Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će se odlučivati o stavljanju van snage odluke o raspisivanju republičkog referenduma u sudu i tužilaštvu BiH zakazana je za ponedeljak 6. novembar. Jedinstvenog stava o ovom pitanju nije bilo ni na današnjoj sjednici kolegijuma. U odnosu na sjednicu kada je donesena odluka o raspisivanju referenduma, na današnjoj sjednici kolegijuma uloge su bile zamijenjene. Oni koji su glasali za raspisivanje referenduma danas su bili za stavljanje te odluke van snage, a oni koji su bili protiv referenduma sada su za njegovo održavanje. Izvjesno je da nas u ponedjeljak čeka burna posebna sjednica, ali predsjednik parlamenta pokušao je da smiri strasti. Ja se nadam da će to biti jedna normalna sjednica odgovornih ljudi koji imaju ozbiljne teme pred sobom i ja se nadam da će to biti uspješno završeno. Iz opozicije poručuju da će na sjednicu doći i da će glasati protiv dnevnog reda. Isto očekuju i od DNS-a. Imajući najnoviji stav DNS-a, mi vjerujemo da dnevni red neće biti usvojen. Predsjednik DNS-a je izjavio da on zadržavanje referenduma, znači nema potrebe za ovom skupštine, za ovim dnevnim redom. Mi očekujemo da će tu i završiti ovaj pokušaj podržavanja skupštine. Pa ja mislim da niste vi dobro slušali gospodina Pavića, preslušajte to o čemu je govorio. Poslanic Demokratskog narodnog saveza će glasati za prijedlog odluke i imaju tamo potpisi svih poslanika koji traže ovu sjednicu sa prijedlogom ovih odluka. Kako će se opozicija ponašati ako dnevni red bude izglasan, nisu otkrili. Kažu samo da će od predsjednika Republike kao predlagača odluke o referendumu tražiti izjašnjenje, a zatim i izvinjenje. Od ishoda tog zahtjeva zavisi će, kažu, njihov odnos prema sjednici. Pištanke su u džepu stalno, tako da zavisi od da li će biti jedno poluvrijeme, produžeci, od toga zavisi. Ako referendum bude suspendovan, bit će to ponižavanje Narodne skupštine i instituta referenduma, poručuju iz opozicije. Sve instrumente imaju, donijeli su odluku, neka izvole provesti referendum. Rekli smo jasno i glasno, podržat ćemo, pozvat ćemo naše članstvo i simpatizere da izađu na taj referendum. Oni nemaju hrabrosti, manipulisali su svih ovih dvije godine, dovedeni su na proplanak i sad treba da pokažu svoje pravo lice. Međutim, potpredsjednik parlamenta Nenad Stevandić smatra da je podrška opozicije referendumu neiskrena i da bi sprovođenje referenduma moglo biti veoma rizično, jer postoji opasnost da bi zbog sukoba među srpskim partijama mogao da propadne. Prethodni referendum koji je uspio, također smo vidjeli da je postojala velika podjela u SDS-u, da su neki ministri poput gospodina Šarovića i Mektića rekli da ih ne interesuje to. Mektić je kasnije rekao čak da nije izašao, a glasali su i imali su svoje predstavnike u referendumskoj komisiji. Tu vrstu luksuza mi sada ne smijemo da dopustimo. Najvažnije je da je institut referenduma ustanovljen i da je pokazano da može biti korišćen u zaštiti nacionalnih i entitetskih interesa, zaključuje Stevandić.